Lokomotivu. Znamo šta nam znači HNL, znamo šta nam HNL donosi. Vjerujemo da će nam donet HNL direktno sudjelovanje u Ligi prvaka na godinu. To znači da bi bili prvaci i da bi odigrali dobru Ligu prvaka, odnosno skupili dovoljno bodova koje nam garantira taj koeficijent i onda direktan plasman u Ligu prvaka. Tako da je maksimalan fokus na ovo prvo što dolazi, to je današnji trening, a onda sutrašnja utakmica, odnosno aktivacijski trening pa sutrašnja utakmica. Znamo da je Lokomotiva jedna, pa više ne tako mlada ekipa, vrlo iskusna ekipa sa 2-3 mlada pojedinca, ali puno igrača koji su prekaljeni borci u HNL-u i igrači koji su sve prošli i u međunarodnom nogometu, a isto tako u HNL-u. Imaju trenera koji je sjajan, koji je najstariji, ali najdugovječniji trener HNL-a i koji iz godinu u godinu potvrđuje svoju vrijednost i vrijednost Lokomotive. Tako da će nam trebati jako puno agresivnosti, želje, discipline u igri, da stvarno svaki igrač daje svoj maksimum, da ide na maksimum u svakom tom aspektu igre i to ćemo pokušati postići da naši igrači budu na tom nivou. Naravno da nakon zadnjih utakmica samopouzdanje malo onako dotaknuto, ali vjerujem da ćemo u razgovoru s igračima uspjeti ih dobro pripremiti za utakmicu i da će se pokazati u svom najboljem svjetlu sutra. Pa dobro, kažem, jučer sam odradio regenerativni trening sa igračima koji su igrali u Banjolama. Jedan dio igrača je trenirao, tako da po tom pitanju nismo ništa radili, niti ćemo raditi do utakmice jer nemamo jednostavno vremena. Ali sigurno da možete očekivati jedan Dinamo koji će igrati brži nogomet, pragmatični nogomet, nogomet u kojem nema 50 dodavanja da bi se došlo do protivničkog gola, jer ja jednostavno, mene isto taj nogomet uspavljuje. Ne kažem da je Dinamo tako igrao, vi ste to rekli, ali sa točnim uputama šta želimo od igrača u svakom trenutku. Znači i od stopera, i od bekova, i od veznih igrača, i koje ofanzivne kretnje, koje ofanzivne odluke, koja ofanzivna rješenja će imati kad vi već spominjete tu, odnosi se na ofanzivni dio, kreiranju igre. Tako da moji igrači će dobiti jasne upotne što ja želim u svakom trenutku, da oni naprave sa loptom i to ću tražiti od njih da izvršavaju na terenu. Ko to bude izvršavao, taj će naravno više igrati, ko ne, taj će igrati manje.